Čeznem Boga vidjeti, pobjednička je pjesma 20. Hosana Festa u Subotici. Otpjevalo ju je Josipa Akšamović iz Đakova, koja je prvu nagradu osvojila i prije 2 godine. I evo sad opet pobjedila, pa ne znam, presretna sam, prvenstveno Bogu zahvaljujem na ovoj mogućnosti da mogu svjedočiti svoju vjeru na ovaj način. Evo ima nas tu iz Hercegovine, ima nas, bilo je iz Splita i tako da ima nas zapravo iz svih kutova Hrvatske. Prema tome se može reći da se zna za taj Hosana Fest. Uspješni su bili i prošlogodišnji pobjednici iz Posušja koji su osvojili 2 nagrade za najbolju pjesmu u cijelosti i najbolji tekst. Njihova je uspješnica bila Neka ljubav pobjedi. Ozračje je uvijek top. Dakle, mi gdje god pođemo idemo srcem i lažno bi bilo reći da ne očekujemo neku nagradu, s obzirom na trud i sve, ali to nam nije u prvom planu. Pozornost publike privukli su i domaći izvođači. Lidija Ivković, redovita sudionica glazbenih manifestacija Hrvatsko-katoličke zajednice na sjeveru Bačke, nastupila je i ove godine. Prije svega volim glazbu i volim pjevati na hrvatskom jeziku i uživam na ovakvim festivalima kako na Hosana Festu i kako i na ostalim festivalima ovdje u Subotici, a možda i šire, ko zna. Na ovogodišnjem Hosana Festu izvedeno je 15 skladbi u izvedbi solista, bendova i vokalno-instrumentalnih sastava iz Vojvodine, Bosne i Hercegovine te Hrvatske. Kao prvo, stvarati nove duhovne pjesme. Drugo, zajedništvo. Treće, malo dovesti Hrvate u nove prostore, da vide kako žive Hrvati ovdje u Subotici i u Vojvodini, da se vidi malo duh kojega mi ovdje imamo i da nas daju podršku oni koji dolazili iz domovine ili Bosne i Hercegovine, Švicarske, Austrije, Njemačke, od kud su već dolazili kroz ovih 20 godina. Mi smo možda i od rijetkih i u Hrvatskoj, jer su se pogasili duhovni festivali dosta u Hrvatskoj i sad smo među rijetkima festivalima ove vrste u Hrvatskoj, a slovimo kao neki elitni festival kojega je evo i jutarnji program Hrvatske televizije procijenio kao bogat, lijep i vrhunski. Hosana Fest, festival hrvatskih duhovnih pjesama, pokrenuo je 2005. župnik Marin Konstantić s nakanom da mladi pjesmom slave Boga i potaknu se na dublju pobožnost. Festival se održava u Subotici, sjedištu Subotičke biskupije, najveće katoličke zajednice u Srbiji.